Stanovnici sela Sasina kod Sanskog mosta u 21. stoljeću imaju samo jednu želju – uvođenje pitke vode u domove. Gradski vodovod ne prolazi kroz selo i to je najveći problem sa kojim se mještani susreću. Zbog toga svi više napuštaju ovo mjesto, pa ih i sada, kako kažu, ostalo svega 50-ak. Pocrkašmo vučeć vodu samo gdje nađemo da malo izalijevali svoje vrtove, da malo spasimo nešto. Jako je kritično. Voda i put. To nam je baš ono što se kaže, pa ja ne znam koja bi to bila želja i zadovoljstvo da nam se to uradi. Sasina je povratničko naselje. Povratak bi zasigurno bio uspješniji ako bi se riješili neki od osnovnih problema. U većini dijelova naše općine nama je problem infrastruktura, to je pitka voda. U selu Sasini nije gradski vodovod prošao, tako da je to jedan od većih problema sa kojim se i mještani susreću. Osobno u župnoj kući nemam kapi vode trenutno. Pa imam jedan bunar pored kuće od kojeg crpim vodu mehanički ručno. Vlada Unsko-sanskog kantona će dio sredstava koje je dobio od GSM licence usmjeriti na izradu projektne dokumentacije za rješavanje ovog pitanja, pojasnili su mještenjima potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Svetozar Pudarić i ministrica financija Unsko-sanskog kantona. Sredstva bi trebala biti vrlo brzo operativna, onda znači ovdje na lokalnim vlastima da prikupe svu dokumentaciju što treba i da idemo onda u realizaciju. Veliki broj ljudi nije imao strpljenja da čeka rješenje problema pitke vode u selu. Najviše ih je otišlo u susjednu Hrvatsku, međutim, ima i onih koji ne žele otići jer vjeruju da je život u ovom selu moguć. Najljepši nigdje nema. Ja odem svoju djecu, odem svagdje. Ne, 10 dana izdržim više, ne. Ne mogu. Ja volim tu da živim i meni je život tu.